Mirza Pramenković, reprezentativac Bosne i Hercegovine u kickboksu, u augustu će nastupiti na svjetskom prvenstvu. Ovaj talentirani sportist je takmičar koji će u teškoj kategoriji predstaviti Bosnu i Hercegovinu u Dublinu. Iako mu je tek 17 godina, iza Pramenkovića je impresivna karijera u kojoj je osvajao brojne medalje. Posljednji uspjeh ostvario je na Balkanskom prvenstvu. Posljednje što je se dešavalo je to Balkansko prvenstvo koje sam osvojio, imao sam dvije borbe. Prvu sam pobjedio prekidom u prvoj rundi, drugu na bodove sa dosta težim protivnikom. I sad tek u pripreme za to svjetsko prvenstvo u Dublinu. S Mirzom trenira trener Kerim Vranešić, koji će mu biti u uglu u Dublinu na svjetskom prvenstvu. Zadovoljan je dosadašnjim dijelom priprema. Pripreme, svemu reći, prošla je da neka početna faza. Sada već idemo malo ozbiljnije, jače treninge, stvarno su teški. Od treninga, kondicije, snage, izdržljivosti, pa sada počnemo i sa laganim sparinzima koji će biti najteži period ovim pripremama, ali uz Mirzin trud, želju za laganje koju on ima, ja se nadam najboljem rezultatu i svakako očekujemo medalju sa svjetskog prvenstva. Mirza je okončao prvi dio priprema koje su za njega bile vrlo teške. Svjestan je da ga u Irskoj očekuje do sada najveći izazov u karijeri. Trenutno su te najteže i najzahtjevnije treninzi pri kojima je tu kondicija, znači snaga, izdržljivost, tehnika. Trenutno su najteži treninzi, 3 do 4 treninga na dan što radim, tako da je to trenutno najteži period. Kasnije će biti već opuštanje i nešto drugačije. Svjetsko prvenstvo ipak to je, dolaze svi ljudi, najspremniji ljudi dolaze da se bore sa mnom, da se borim, to jest ja sam sa njima. Tako da će to biti veliki izazov. Konkurencija na svjetskom prvenstvu će biti velika, no trener Vranešić vjeruje u Mirzine mogućnosti. Očekuje se puno boraca iz dosta zemalja koje jako puno ulažu u ovaj sport u odnosu na našu državu, ali Mirza svakako uz pomoć svoje porodice, roditelja, mene kao trenera, može da napravi veliki rezultat i da napravi iznenađenje. Mirza nastavlja sa svojim napornim pripremama, a Hayat televizija će ga pratiti na njegovom putu do Dublina s nadom da će napraviti veliki historijski uspjeh za Bosnu i Hercegovinu, a to je medalja sa svjetskog prvenstva.